Hrvatska je ušla u proceduru prekomjernog deficita, mehanizma Europske unije preko kojeg će u sljedeće 3 godine disciplinirati svoje financije i javnu potrošnju. Analitičari pozdravljaju postavljanje još jednog osigurača pomoću kojeg će Hrvatska disciplinirati svoje financije. S obzirom na strogu regulativu Europske unije, sada se praktički očajnički mora pokušati smanjiti proračunski deficite, a iz tih grešaka teško da ćemo izaći i uz pomoć Europe. Ove godine Hrvatska bi trebala smanjiti deficit na 4,6%, 2015. na 3,5%, a 2016. na 2,7% BDP-a. Može se svašta učiniti, vidjeli smo i na nekim drugim primjerima u europskim zemljama kako se to drastično radilo i bojim se da smo upravo jako blizu tom rješenju. Ušli smo u taj korektivni mehanizam Europske unije kroz koji će do 2016. proračunski deficit morati biti smanjen ispod 3%, a javni dug smanjen ispod 60% BDP-a. Ministar financija Slavko Linić krajem tjedna najavio je i konkretne mjere. Za krpanje proračunske rupe poslužit će se novcem iz drugog mirovinskog stupa. Umirovljenici iz drugog stupa sele se u prvi, rekao je Linić, i dodao kako se to odnosi na osiguranike s beneficiranim radnim stažom. Novac iz drugog stupa crpit će se do 2016. Sada su ljudi zabrinuti oko toga i mislim da to ne bi trebalo zadirati u drugi stup, već tražiti neka druga rješenja, jer to dovodi do totalne pravne nesigurnosti u državi. Ovo posezanje za drugim stupom mirovine praktički je očajnički potez. No, međutim, iskreno moramo reći da kogod drugi kaže da bi našao neka druga rješenja, teško da bi našao takvo rješenje koje bi moglo izbjeći smanjenje rashoda rezanjem svih ovih prava. Posebice to se odnosi na svoju javnu upravu, na sve što se financira iz proračuna. Tako da ja vjerujem da je to jedino moguće u ovom trenutku. Ministar je najavio i kako će se dobit javnih poduzeća do 2016. slijevati u proračun. Od tog se očekuje oko 1 milijardu kuna prihoda. To će svakako zaustaviti investicije. Javna poduzeća su ipak značajno doprinijeli tim nekim investicijskim ciklusima. Ostaje pitanje da vidimo kako će poslodavci reagirati, jer kako vidimo i s te strane suzdržanost, pritisak na cijenu rada, no ni to nije sigurno rješenje, jer niska cijena rada, znamo što to znači. Dodatni izvor prihoda trebao bi biti i oporezivanje dobitka od igara na sreću. Oporezivat će se svi dobici veći od 1 kune. No to nije sve. Novi porezi čekaju nas i u 2016. kada se prema Linićevim najavama uvodi porez na nekretnine, porez na kamate na štednju i porez na kapitalnu dobit. Da li će biti novih poreza, pogotovo na imovinu, to je presložen zahtjev i ja vjerujem da će se ipak naći pametnije rješenje, da će se eventualno djelomično neka imovina oporezovati, a ne da oporezujemo sve živo i da to bude još neki novi namet građanima. Sve spomenuto nikako ne zadovoljava ekonomiste koji dalje zastupaju stav kako se iz deficita može izaći isključivo rastom potrošnje, odnosno industrijske proizvodnje. Napravljena greška što se prije 2 godine nije startalo sa nekim ozbiljnijim investicijskim ciklusom, sad bi praktički te investicije već donosile. Ponovit ću, Hrvatskoj kronično nedostaje najmanje 100.000 radnih mjesta, sve druge mjere mogu biti privremenog karaktera, a dok se ne riješi pravi problem koji generira deficit, nećemo izaći iz tog začaranog kruga. Inače, postupak prekomjernog deficita do sada je pokrenut protiv svih država članica Europske unije osim Estonije i Švedske. Trenutačno je u tom postupku 16 zemalja članica, a Hrvatska je 17. Postupak prekomjernog deficita do sada su uspješno dovršile Bugarska, Njemačka, Mađarska, Italija, Finska, Latvija, Litva, Luksemburg i Rumunjska. Hrvatska bi ga uz puno sreće i radikalnih mjera trebala završiti 2016. Na pitanje hoće li tako i biti, u ovom trenutku, slažu se mnogi, prerano je odgovarati.